Psi s najvećim ušima izuzetno su popularni kućni ljubimci jer im je priroda podarila ogromne uši koji ih čine posebno lijepima i naravno slatkima. Koji su to psi? Prije nego krenemo s listom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. Slijedi top 10 pasmina pasa s najvećim ušima na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se Weimarski ptičar. Weimarski ptičari su veliki, izuzetno pametni psi koji su dobri prema ljudima, ali imaju izraženi lovački instinkt, što ih čini primamljivim izborom za lovačke pse. Ipak preporučuje se lovcima koji također žele i obiteljskog psa. Oni su izuzetno energični, izdržljivi i lijepi psi, ali njihovom ljepotom i slatkom izgledu također pridonose i velike uši, slažite li se? Na 9. mjestu nalazi se talijanski ptičar. Talijanski ptičar je jedna drevna pasmina pasa poznata kao lovačka pasmina pasa. Također, oni su dobri obiteljski psi s puno zaigrane energije. Također, posjeduju posebni izgled. Njihove duge i lijepe uši te dostojanstveno držanje čine ih posebno slatkima, zar ne? Na 8. mjestu nalazi se velški korgi. Jeste li kada vidjeli štence korgija s malim nogicama i ušima koje su veće od tijela? Zasigurno jeste, ali kada narastu također imaju velike uši i upravo zato se nalaze na ovoj ljestvici. Oni su jednostavno preslatki, preljepi i izgledom nikoga ne mogu ostaviti ravnodušnim. Na 7. mjestu nalazi se Beagle. Iako je Beagle mali psić, njegove uši nisu nimalo male. Oni su slatki, lijepi i izuzetno zaigrani kućni ljubimci. Na 6. mjestu nalazi se francuski buldog. Francuski buldog je sve popularniji izbor za kućnog ljubimca zbog skromnog i nezahtjevnog ponašanja, ali i izgleda. Naime, imaju slatke i suzne oči te predivne velike uši koje ih čine posebnima. Na 5. mjestu nalazi se plavotočkasti rakunski gonič. Plavotočkasti rakunski gonič je brzi lovački pas, ali obitelji često navode kako obožavaju ove pse. Zašto? Oni su izuzetno energični i zaigrani psi što ih čini dobrima za aktivne obitelji. Također njihov izgled je doista poseban. Osim što posjeduju lijepu glatku i sjajnu dlaku, oni posjeduju velike i lijepe uši. Na 4. mjestu nalazi se američki cocker spaniel. Američki cocker spanieli su veseli i zaigrani psi koji su uvijek spremni raspoložiti svoje obitelji. Vlasnici diljem svijeta obožavaju ih kao kućne ljubimce. Također, oni su jedni od najljepših pasmina pasa za izložbe pasa s jako puno pobjeda na turnirima. Naime, oni imaju čvrsti sportski izgled tijela, lagani hod i predivne duge uši koje ljubitelji pasa jednostavno žele dodirnuti. A vi? Sada slijede top 3 pasmine pasa s najvećim ušima. Spremni? Na 3. mjestu nalazi se afganistanski hrt. Afganistanski hrt je drevna pasmina pasa poznata po eleganciji, odličnoj agilnosti i ljepoti. Manje je poznato da osim lijepog i velikog krzna, oni posjeduju i velike uši. Njihove uši su prekrivene dlakom i predivno padaju uz njihovo tijelo što im daje posebni dodatak elegancije i dostojanstvenosti. Na 2. mjestu nalazi se engleski baset. Engleski baseti poznati su kao psi koji su mnogim ljubiteljima životinja naprosto neodoljivi kao štenci i kao odrasli psi. Zašto? Ono što njihov izgled čini posebnima su svakako kratke i naborane noge, tona labave kože, velike uši te malene i slatke tužne oči. Iako su ponekad malo tvrdoglavi i teže ih je dresirati, oni su jako lijepi, prijateljski i vlasnici navode kako ih kao kućne ljubimce obožavaju. I psi s najvišim ušima na svijetu su krvosljednik psi. Krvosljednik psi su ove kao uvijek tužni psi zbog tone naborane i viseće kože, ali ono što definitivno upotpunjuje taj imidž su i ogromne viseće uši. Naime, uši ovih pasa padaju uz lice i jednostavno su ogromne. Kao kućni ljubimac, krvosljednik pas je dobar, prijateljski i zaigrani što ih čini odličnim izborom za obitelji diljem svijeta. Slažite li se? Je li ti se svidjela lista top 10 pasmina pasa s najvećim ušima na svijetu? Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!